Preradović. Petar Preradović se rodio u Grabovnici pored Pitomače 1818. godine od oca Ivana Preradovića i majke Pelage rođene Ivčić. Djetinjstvo i školske dane proveo je Preradović u Grubišnom polju, odakle mu je bio otac te u Đurđevcu. Nakon očeve smrti 1828. godine, brigu o Petrovom školovanju preuzima vojna uprava te pohađa vojnu akademiju u Bjelovaru, zatim u Bečkom Novom mjestu gdje je pisao njemačke stihove. Školujući se i službujući u vojsci izvan domovine, u jednome životnom razdoblju Preradović gotovo zaboravio materinski jezik. Prve pjesme napisao je na njemačkom jeziku. Susret sa Ivanom Kukuljevićem Sakcinskim 1840. godine znatno je utjecao na povratak materinjem jeziku i pobudio zanimanje za hrvatsku kulturu te političku i gospodarsku situaciju. Svoj entuzijazam posvetio je i lirizmu u Stanka Vraza i Ivana Maruranića te postao najuzetaniji pjesnik. Tematski Preradovićeve pjesme mogu se podijeliti na ljubavne, rodoljubne, refleksivne. U ljubavnim, nisanim i nekrasnim pjesmom pomalo je mračan pjesnik osamljeni kojega je slomila svakodnevica. Godine 1843. napisao prvu pjesmu na hrvatskom jeziku pod naslovom Poslanica Špiri Dimitroviću. Za prvi broj lista Zore Dalmatinske 1. sjetnja 1844. napisao je pjesmu Zora puca biće dana. Pjesmu je u svojoj danici odmah objavio i Ljudevit Gavi. Poznati su mu pjesme Putnik, Rodu o jeziku, Jezik roda moga, Miruj, miruj srce moje, Mrtvo ljubav, Ljudsko srce je ribar. Autor je brojnih soneta, oda prigodnica, himni, balada, elegija, romansi i nadgrobnica. Izražava brigu za hrvatski jezik, privrženo slavenskoj koncepciji i iskreno domoljublje. Cjelokupnim opusom Petar Preradović zauzeo je jedno od vodećih mjesta u hrvatskoj književnosti. A svakako je pjesnik koji najbolje izražava hrvatski duhovni pa i politički život od 30. do 70. godina 19. stoljeća. On je i prevoditelj, poznavao je njemački, talijanski, francuski, engleski i gotovo sve slavenske jezike. U listopadu 1848. u Dubrovniku se vjenčao sa Zadrankom Pavicom de Ponte. Godine 1865. vjenčao se je s Emom Rengener, a sredinom iste godine poslan je u Veronu gdje ga je zatekao rat s Italijom. Car i kralj Franjo Josip I odlikovao je Petra Preradovića plemstvom 24. veljače 1864. godine. Petar Preradović umro je od vodene bolesti 18. kolovoza 1872. godine. Pokopan je u Beču. Njegovi posmrtni ostaci izvađeni su s bečkog groblja i preneseni u Arkade Mirogoja, gdje je pokopan 14. srpnja 1879. godine. Na njegovo pokopa sve trgovine i uredi u gradu bili su zatvoreni. Svečana povorka s vojskom i glazbom na početku krenula je prema pjesnikovom posljednjem počivalištu, gdje je pokopan u jednu od prvih arkada. Diljem Hrvatske nazvane su škole, ulice i trgovi po njemu, podizani su u spomenici. I naša škola nosi naziv Petra Preradovića. U kući u Gravici, u kojem je pjesnik kao dječak stanovao sa roditeljima, nalazi se muzej Petra Preradovića.